Republikanci u Arizoni i drugdje energično su stuknuli nakon presude Vrhovnog državnog suda o abortusu. Republikanska kandidatkinja za Senat u Arizoni, Carrie Lake, miljenica Donalda Trumpa, prije 2 godine podržavala je 160 godina star zakon o abortusu. Imamo sjajan zakon sada ako se to dogodi. Sada kada je potvrđen, Lake mu se usprotivila. Isto čini Trump, rekavši da bi se situacija u Arizoni, citiram, ispravila, ali se hvali svojom ulogom u poništavanju ustavnog prava na abortus. Ljudi su htjeli okončati proces Roe protiv Wade-a kako bi ga vratili u države. Učinili smo to. To je nevjerovatna stvar i nevjerovatno postignuće. Ipak, 59% Amerikanaca vjeruje da bi abortus trebao biti legalan. Demokrati su se obrušili na vladajuće. Republicans here in Arizona are complicit. Republikanci ovdje u Arizoni su saučesnici. Oni su saučesnici u ovoj zabrani i pokušaju da se zabrani pristup sredstvima reproduktivne zdravstvene zaštite. Od kontracepcije preko pobačaja do in vitro oplodnje. Demokratska guvernerka Arizone to je nazvala mračnim danom. Pozivam zakonodavno tijelo da odmah učini pravu stvar i ukine ovu zabranu iz 1864. i zaštiti pristup reproduktivnoj zdravstvenoj zaštiti. Predsjednik Joe Biden također je osudio presudu koja ne čini nikakve izuzetke za slučajeve silovanja i incesta. Arizona je jedna od najvažnijih neodlučnih država na ovogodišnjim izborima. Referendum o pravu na abortus vjerovatno će biti na državnom glasanju novembru, što će potaći demokrate u Bidenovu korist. U međuvremenu oni koji pružaju zdravstvene usluge za žene užasnuti su i zbunjeni. Zakon iz 19. stoljeća predviđa zatvorske kazne do 5 godina za svakog ko učini abortus. Današnja zabrana kriminalizira me da pružam osnovnu zdravstvenu zaštitu tim pacijentima, sve dok njihov život nije u opasnosti. Sud je rekao da će zakon stupiti na snagu za 14 dana. Admir Delić, Al Jazeera.